Nakon što je naš zastupnik Troskot otkrio juče na N1 televiziji možda najveću aferu ove Plenkovićeve vlade, želimo sad prokomentirati ono što se dogodilo nakon tog otkrića. Dakle, svima je jasno da je ovdje HEP oštećen za milijune. Samo u lipnju proračun nekakav 10 milijuna moguće eura. U nekim danima su procjene, ali to tek treba vidjeti. Dakle, mi nemamo sada sigurne brojke, ali ako se plin otkupljivao po vladinoj uredbi za 47 eura po megavat satu od INE, a onda prodavao po cent preko HROTE-a privatnim opskrbljivačima plinom, dakle tu je jasno koliko je HEP oštećen. Istovremeno ova ista Plenkovićeva vlada dala je negdje oko 2 milijarde eura HEP-u, što za dokapitalizaciju, što za jamstva, bilo je ono jamstvo milijardu eura, to je novac hrvatskih poreznih obveznika, HEP je javno poduzeće, dakle daje se za ovakve poslovne odluke vodstva HEP-a Frane Barbarića, dakle vlada daje jamstva i vlada daje novac hrvatskih poreznih obveznika. Ovo nije kao ona afera u INI gdje je nestala milijarda pa da se HDZ može vaditi da se radi o nekakvom nižoj razini uprave u INI, nekakvom nebitnom HDZ-ovcu poput Škugora. Ovdje su u pitanju najbliži suradnici Andreja Plenkovića, dakle potpredsjednik zagrebačkog HDZ-a Frane Barbarić, čovjek kojeg je Plenković postavio na čelo HEP-a. Vidim da danas određeni mediji napadaju ministra Filipovića, ali njegova odgovornost u ovoj priči postoji, jer je ministar samom tom činjenicom, ali je puno veća odgovornost onoga koje je Franu Barbarića postavio na čelo HEP-a. I zanimljivo je bilo kada su vaše kolege jučer pitali Plenkovića o tome, on je ponovno počeo pričati o Ukrajini, o tome kako su glasali oporbeni zastupnici. Očito je da ih je ova afera jako uzdrmala. Vidimo da se danas međusobno optužuju ministar Filipović, HEP, HROTE, i ova afera će tek eksplodirati. Ono što bi trebao biti zadatak neovisnih medija, ja se nadam da ih još uvijek ima u Hrvatskoj, istražiti tko je otkupljivao taj plin po ovoj smiješnoj cijeni od ispod 10 eura po megavat satu, nekad i po cent po megavat satu. Posebno je to zanimljivo u kontekstu da je zagrebačka plinara otkupljivala po 100, više od 100 eura po megavat satu plin. Ako se radi o istim privatnim opskrbljivačima koji su plin kupovali po ovoj cijeni, onda možemo zamisliti kakva je ovo afera. Dakle, ne samo afera u kojoj je upletena Plenkovićeva vlada, nego i kadrovi Možemo u gradu Zagrebu. A vidimo po šutnji većine političkih aktera u državi da su mnogi na sisi jednog jako moćnog čovjeka koji je, po informacijama koje ja imam, otkupljivao dosta ovog plina. Tako da afera tek počinje i ono što je sigurno, netko će morati odgovarati, a taj koji bi trebao odgovarati nije ministar Filipović, nego čovjek koji je postavio Franu Barbarića na čelo HEP-a, čovjek koji je postavio i ministra Filipovića i čovjek koji, evo, nižu se afere vezano s Franu Barbarića, on se pravi nevješt kao da se to njega ne tiče. Imali smo prvo onu bespravnu gradnju na Hvaru koju je također Troskot razotkrio, onda počeli i mediji obrađivati Nova TV i 24 sata, a sada i ova afera koja je otkrivena na N1 televiziji. Vidjeli smo sinoć na obe privatne televizije, i na Novoj i na RTL, jedna od glavnih tema, a jutro su u Jutarnjem listu naslovnica, ali i dalje neki mediji šute. Ja se nadam da nije zato što su dobro podmazani. Mi nećemo stati sa razotkrivanjem ove afere. Ja pozivam sad kolegu Kujundžića da kaže nešto o ovoj samoj aferi u kontekstu toga kako se sada osjećaju hrvatski građani s obzirom na samu aferu, a onda smo kasnije otvoreni za pitanje.